Dobar dan, dobrodošli. Ja sam Helena Janjušević, magistrica kineziologije i profesionalna plesačica. U današnjem videu radit ćemo vježbe svijećom, tako da ostanite sa mnom. Krećemo s prvom vježbom, razgibavanje gornjeg dijela tijela kružnim pokretima u desnu stranu. U ovoj vježbi pripazite da su vam leđa uspravna i da što veći krug radite u svaku stranu. Krećemo iz raskoračnog stava, duboki pretklon, zatim zibanje svijačom u uzručenju. Pripazite na ravna leđa i dišite. Sunožni poskoci svijačom. Pripazite na amortizaciju prilikom doskoka. Nožni poskoci na lijevoj, zatim desnoj nozi. Zadnja vježba, trčanje svijačom. Pripazite da ne zapnete. U ekipice odradili smo vježbe svijačom, a sljedeći put očekujte vježbe s bučicama. Budite sa mnom.